PIXSELL tu, svi su tu onda, bravo. Evo, može da krenemo. Može. Evo, sve vas srdačno pozdravljamo. Zahvaljujem se što ste došli na ovu konferenciju za medije Hrvatskih suverenista. Naime, Hrvatski suverenisti pokreću inicijativu za opoziv ministra vanjskih i europskih poslova Grlić Radmana. Naime, u razgovoru sa ostalim predstavnicima klubova oporbe vjerujemo da ćemo prikupiti dovoljan broj potpisa, odnosno 31 potpis saborskih zastupnika i da ćemo kroz sljedećih 10 dana te potpise i ovaj naš zahtjev uputiti u saborsku proceduru. Naime, ministar Grlić Radman jednostavno nije dorastao funkciji koju obnaša. Hrvatska diplomacija gotovo bukvalno i ne postoji. Niti jedan strateški vanjsko-politički cilj u zadnje 3 godine što se diplomacije tiče Hrvatska nije ostvarila. Navešćemo, evo, samo nekoliko. Imamo izborni zakon u Bosni i Hercegovini koji se nije uspio promijeniti i hrvatska diplomacija nije uspjela izlobirati promjene ovog neustavnog izbornog zakona. Ono što je još gore, ovih dana se očekuje i rezolucija njemačkog Bundestaga gdje će se među ostalim optužiti Republika Hrvatska da se previše miješa u unutarnje stvari Bosne i Hercegovine, iako svi znamo da je Republika Hrvatska supotpisnica Daytonskog mirovnog sporazuma. Druga stvar, a to su neriješeni granični sporovi. Naime, Međudržavna komisija se zadnji put sastala 2018. godine. Najviše neriješenih graničnih sporova imamo sa Republikom Srbijom. Od Vukovarske ade, Šarengradske ade, 11.500 hektara hrvatske zemlje s lijeve obale Dunava još uvijek stoji neriješeno. To samo pokazuje da ministru Grlić Radmanu nije stalo do rješavanja ovih vrlo bitnih pitanja, posebice znači za sigurnost s jedne strane države, s druge strane za sigurnost građana koji žive na istoku Republike Hrvatske. Osim toga i dalje imamo neriješena granična pitanja sa Republikom Slovenijom i ponovno predstavnici Crne Gore govore o neriješenim pitanjima i sa Crnom Gorom. Također moramo spomenuti da unatoč potpisanom sporazumu između Hrvatske i ondašnje državne zajednice Srbije i Crne Gore o zaštiti nacionalnih manjina, Hrvati kao nacionalna manjina u Republici Srbiji nemaju zajamčene mandate niti na lokalnim, niti na državnim razinama i ovdje je zakazao ministar Grlić Radman, jednostavno nije uspio već potpisani sporazum aktivirati i ovaj puta su na zadnjim izborima koji su u Republici Srbiji održani prije 2 mjeseca Hrvati morali izaći na koalicijskim listama kako bi osigurali mandat u Narodnoj skupštini. Za razliku s druge strane, Hrvatska je te svoje obveze ispunila, te predstavnice recimo srpske nacionalne manjine imaju zajamčene mandate kako u Saboru, tako i na lokalnoj razini. Osim toga, moramo također spomenuti da je nedopustivo da veleposlanik Republike Hrvatske u Beogradu, Hidajet Biščević, uoči samih izbora za Narodnu skupštinu Republike Srbije, optužuje hrvatsko političko vodstvo u Republici Srbiji i time unosi dodatni nemir i cjepkanje u hrvatske zajednice, a veleposlanici su izravno odgovorni samom ministru vanjskih poslova. Ministar se oglušio, nije uopće reagirao na ove sramotne izjave. Osim toga, moramo spomenuti i da najnoviji slučaj, a to je odluka Upravnog suda kojim se diplomat Damir Sabljak vraća na svoju dužnost, kojeg je upravo ministar Grlić Radman očigledno protuzakonito udalio iz službe. Evo, to su samo neki od razloga zbog kojih krećemo i pokrećemo ovu inicijativu za opoziv ministra vanjskih i europskih poslova Grlić Radmana, koji jednostavno nije dorastao zadatku kojeg obnaša.